Da li ima saznanja o statusu novih natječaja za energetsku obnovu višekatnih stambenih zgrada, a i obiteljskih kuća? I drugo bi molila gradonačelnika da nas izvijesti o napretku radova na obnovi Šohta. Natječaj se očekuje uskoro. Vjerujemo da će biti raspisan od strane Ministarstva graditeljstva do kraja drugoga tjedna. A natječaj za energetsku obnovu obiteljskih kuća Ministarstvo graditeljstva najavljuje za kraj travnja. A napredak je tako da će biti za 10 dana gotovo i mogu stvarno pohvaliti sve koji rade na projektu jer je stvarno vrlo kompleksan i napravljena je najteža faza radova, tako da evo, ostalo je još samo zamontirati praktički dodatne elemente koji su skinuti u početku, znači zaštitne ograde, zaštitne galerije i nakon toga počistiti gradilište i 1.3. pozivam sve građane grada Labina na jedno zajedničko druženje i da konačno vidimo šta smo svi toliko dugo godina željeli, čemu smo se nadali i evo, pozivam vas da uživamo u tome, da se imamo čime i pohvaliti i imamo čemu živjeti.